Lijepi pozdrav svima. Dobrodošli u webinar iz ciklusa webinara Agencije za mobilnost i programe Europske unije, u kojima vam agencija predstavlja programe koje provodi u području obrazovanja, znanosti i mladih. Prošlo tjedan smo predstavili podprogram Leonardo da Vinci, a danas je na redu Comenius, o kojem će nam nešto više reći stručna suradnica Jelena Goričanec. Na kraju webinara ćemo ostaviti vremena za vaša pitanja, a ukoliko tijekom predavanja naiđete na poteškoće, slobodno se obratite našoj tehničkoj podršci Marku i to tako da dva puta kliknite na njegovo ime. Jelena, izvolite, možete krenuti s prezentacijom. Hvala. Dobar dan i dobrodošli na Comenius webinar Agencije za mobilnost i programe Europske unije. Evo, krenut ćemo s prezentacijom. Prvo ćemo vam nešto reći ukratko o Agenciji za mobilnost, nakon toga ćemo ukratko proći kroz program za cjeloživotno učenje, te onaj najvažniji dio danas, podprogram Comenius. Agencija za mobilnost i program Europske unije je relativno mlada agencija, osnovana 2007. godine od strane vlade Republike Hrvatske, te ona javna ustanova koja se bavi mobilnošću, promocijom i provedbom programa koji se tiču obrazovanja i mladih. Od 2011. godine agencija punopravno sudjeluje u programima Mladi na djelu i programu za cjeloživotno učenje. A osim tih programa, agencija također provodi i programe bilateralne mobilnosti temeljene na bilateralnim sporazumima, zatim Europass, skup dokumenata koji pomaže mobilnosti, Eurodesk, na kojem možete dobiti sve informacije o mogućnostima za mlade u Europi, te Euroaccess i CEPUS, srednjoeuropski program sveučilišne razmjene. Program za cjeloživotno učenje, u njemu mogu sudjelovati 27 država članica Europske unije, zatim države članice EFTE, Island, Liechtenstein, Norveška i Švicarska, zatim Hrvatska i Turska, a Makedonija i Srbija mogu sudjelovati samo u nekim aktivnostima, a Europska komisija je i dalje u pregovorima s Albanijom i Crnom Gorom. Program za cjeloživotno učenje je najveći program Europske komisije u području obrazovanja i stručnog usavršavanja. U razdoblju 2007. do 2013. godine proračun iznosi 7 milijardi eura. On se nastavlja na prijašnje generacije obrazovnih programa Sokrates i Leonardo da Vinci, te je uspostavljen odlukom Vijeća Europske unije i Europskog parlamenta. U samom programu imamo decentralizirane aktivnosti i centralizirane. Decentralizirane provode nacionalne agencije, kao što je i naša Agencija za mobilnost u Hrvatskoj, a centralizirane aktivnosti provodi izvršna agencija u Briselu, osim određenih centraliziranih aktivnosti kao što su studentski posjeti koji su u sklopu koje provodi Agencija za mobilnost. Kao što vidite, program za cjeloživotno učenje sastoji se od 4 sektorska podprograma i 2 komplementarna podprograma, transverzalni program i Jean Monnet program. 4 sektorska programa su Comenius za predškolsko i školsko obrazovanje, zatim Erasmus za visokoškolsko obrazovanje, te Leonardo da Vinci za strukovno obrazovanje i osposobljavanje i Grundtvig za obrazovanje odraslih. Na ovom slajdu možete vidjeti malu statistiku. Dostupna sredstva za Republiku Hrvatsku od 2009. do 2013. godine. Kao što vidite, svake godine Hrvatska na raspolaganju sa više i više sredstava. U 2012. godini je bilo dostupno nešto više od 6 milijardi eura za sve programe koje sam prije predstavila, a iskorištenost za sada je 96%, ali vjerojatno će biti malo više budući da i godina još nije završila, a u tijeku su još ugovaranje nekih projekata. Ovdje vidite broj odobrenih projekata po svakom programu. Za Comeniju smo u 2009. godini krenuli sa samo 54 projekata, da bi 2012. godine imali 153 projekta, no vjerojatno će i biti još nekoliko. Sve skupa imamo oko 500 projekata odobrenih u sklopu programa Comenius, a na razini agencije 1184 projekta. Što se tiče same mobilnosti, kroz program za cjeloživotno učenje u Hrvatskoj je sudjelovalo 9203 osobe, a u programu Comenius, znači oko 2500 profesora, nastavnika te učenika je sudjelovalo u programu. Evo, i sada ćemo krenuti sa Comeniusom koji uključuje predškolski odgoj, osnovnoškolsko obrazovanje te opće srednje obrazovanje.
Kod mene su aktivnosti se također mogu podijeliti na decentralizirane i centralizirane, ovisno o tome ko provodi same aktivnosti. Decentralizirane provodi nacionalna agencija, u Hrvatskoj to Agencija za mobilnost, te su one dijele na stručno usavršavanje asistenta, odnosno ugošćivanje asistenata, pripremne posjete, individualnu mobilnost učenika, školska partnerstva koja mogu biti bilateralna ili multilateralna, te regio partnerstva. A centralizirane aktivnosti provodi izvršna agencija u Briselu i to su multilateralni projekti i mreža, te popratne mjere. Osim toga, u sklopu Comeniusa je i portal eTwinning, to je portal za komunikaciju svih koji mogu sudjelovati također u Comenius aktivnostima. U Comenius aktivnostima mogu sudjelovati svo nastavno i nenastavno osoblje, znači pedagozi, defektolozi, ravnatelji, tajnice, knjižničari, svi nastavnici koji se vraćaju u rad u nastavi ili nastavnici bez radnog iskustva, učenici naravno, zatim istraživači, stručnici, metodičari predškolskog odgoja i školskog obrazovanja. Kada kažemo lokalne i regionalne tijela, mislimo na gradove, općine i županije. Zatim neprofitne i nevladine organizacije, udruge, istraživački centri koji su uključeni u opće školsko obrazovanje i predškolski odgoj, te naravno svi vrtići, osnovne i srednje škole u Hrvatskoj. Glavni cilj Comeniusa je povećati kvalitetu mobilnosti i povećati broj mobilnosti učenika nastavnog i nenastavnog osoblja u Europi. Pod pojmom mobilnosti podrazumijeva se odlazak u neku drugu ustanovu u inozemstvo s ciljem usavršavanja i dodatnog obrazovanja u okviru programa za cjeloživotno učenje. Osim toga, cilj je potaknuti učenje stranih jezika i razumijevanje različitosti europskih kultura i njihovih vrijednosti. Zatim suradnja škola i ostalih obrazovnih ustanova u Europi kako bi se podigla europska dimenzija u obrazovanju. Te naravno poticanje osobnog razvoja sudionika stjecanjem i savršavanjem znanja, vještina i kvalifikacija. Sada ćemo krenuti na Comenius aktivnosti za pojedinačnu mobilnost. Prva od tih aktivnosti je Comenius stručno usavršavanje. Cilj ove aktivnosti je unaprijediti kvalitetu obrazovanja tako da se nastavnom i nenastavnom osoblju omogući sudjelovanje u stručnom usavršavanju izvan države u kojoj žive i rade. Na taj način se sudionike potiče da unaprijeđuju praktična znanja i vještine, podučavanja, usmjeravanja, savjetovanja te upravljanja te stjecanje šireg uvida u obrazovanju u Europi. Stručno usavršavanje traje od jednog dana do 6 tjedana, te su namijenjene svom nastavnom i nastavnom osoblju u predškolskom odgoju i školskom obrazovanju. Postoje 4 oblika stručnog usavršavanja. Prvi je strukturirani stručni seminar koji traje minimalno 5 dana. To je to zapravo tečaj za nastavnike i nenastavno osoblje s jakim europskim naglaskom glede teme tečaja, profila stručnih usavršavatelja i sudionika. Drugi oblik stručnog usavršavanja je stručna praksa ili job shadowing. To je neformalni oblik usavršavanja u nekoj od europskih odgojno-obrazovnih ili drugih ustanova za školsko obrazovanje. Sudionik tijekom ove aktivnosti promatra rad svog kolege iz neke europske ustanove i na njegovom radnom mjestu. Na taj način on može iz prve ruke vidjeti kako podučava njegov kolega, kako je njegovo radno okruženje i metode, te može sve što sazna na toj stručnoj praksi može upotrijebiti dalje u svom vlastitom radu. Treći oblik su europske konferencije i seminari. Svako može sudjelovati u ovim konferencijama. Organizatori su najčešće europske nacionalne agencije koje provode program za cjeloživotno učenje ili neka druga europska udruženja koja se bave školskim obrazovanjem. Zadnji oblik su tečajevi jezika. Tečajevi jezika, za njih postoje određena ograničenja. Znači oni su namijenjeni samo nastavnicima u školi i vrtiću ili vrtiću od kojih će se zahtijevati da podučavaju strani jezik. Zatim namijenjeni su nastavnicima koji podučavaju neki opći predmet na stranom jeziku, nastavnicima koji se žele prekvalificirati za nastavnike stranog jezika, za nastavnike koji žele pohađati tečaj nekog manje poznatog jezika, te za školsko osoblje koje sudjeluje u Comenius partnerstvima te žele naučiti ili usavršiti partnerski jezik. Što se tiče financijske potpore za stručno usavršavanje, agencija će u 2013. godini, znači za natječaj 2013. godina, financirati putne troškove u iznosu do najviše 500 eura. Putni troškovi su dakle stvarni trošak, što znači da agencija financira ih do maksimalnog iznosa od 500 eura, ali na temelju stvarnog troška, dakle morate nam podnesti račun za kartu da mi stvarno vidimo koliki je taj trošak bio.
Životni troškovi, oni su paušalni trošak, što znači da se izračunavaju na temelju dnevnih, odnosno tjednih iznosa i oni uključuju smještaj, hranu i lokalni prijevoz. Za njih se ne trebaju podnijeti točno računi koliko je bilo potrošeno, nego je to znači paušalni izračun, što znači da prema broju dana koliko provedete dobijete određenu količinu novca. Kotizacije za seminare se financiraju u iznosu do najviše 700 eura, također na temelju stvarnog troška, a postoji mogućnost jezične pripreme ako je potrebna, do najviše 150 eura i to je također paušalni trošak i sa tim novcem se mogu kupiti na primjer neki rječnici ili knjige ili možda pohađati, može se otići na nekakav tečaj jezika. Stručno završavanje možete pronaći na web stranicama nacionalnih agencija ili samostalno, a osim toga jedan odličan način za pronalazak stručnog usavršavanja je online baza stručnih usavršavanja od Europske komisije. Ovdje vidite link na tu bazu. Kada odete na taj link, pojavi vam se ovako vam izgleda stranica te baze. I ako kliknete ovaj crveno applicants, on vas vodi na sada ćete vidjeti, on vas vodi na ovakav izbornik gdje vi zapravo birate gdje u zemlju u kojoj želite ići, u kojem vremenskom periodu, koji predmet predajete. Na temelju toga vam on olakšava izbor samog stručnog usavršavanja. Evo je jedan primjer dobre prakse ove aktivnosti. Znači, profesorica engleskog jezika iz osnovne škole Strahoninec, to je škola u blizini Čakovca, je ove godine u 9. mjesecu pohađala stručno usavršavanje o ICT alatima. Na aktivnosti je samo stručno usavršavanje se odvijalo na Malti, te je tamo provela 8 dana. Za tu aktivnost je dodijeljena financijska potpora od oko 2000 eura. Radionice su se bazirale na upotrebi ICT tehnologije. Sva svrha same radionice je bilo da ta stečena znanja i vještine upotrijebi na svojoj dnevnoj bazi, te lakša primjena tih aktivnosti baziranih na zajedničkim projektima. Također svaki dan su sve naučene vještine grupno prezentirale. Ovo stručno savršavanje je namijenjeno dakle svim nastavnicima, bez obzira koji predmet podučavaju, i nastavnicima jezika, ali i ostalim nastavnicima koji žele savršiti svoje znanje o informacijsko-komunikacijskoj tehnologiji. Komenio se asistenti. Cilj ove aktivnosti je omogućiti budućim nastavnicima i nastavnicima bez radnog iskustva u nastavi da se upoznaju s europskom dimenzijom obrazovanja, poboljšaju svoje znanja o stranim jezicima, drugim europskim državama i njihovim odgojno-obrazovnim sustavima, te unaprijede svoje znanja i vještine podučavanja. Dakle, na ovu aktivnost se mogu prijaviti svi nastavnici bez radnog iskustva koji su završili fakultet, te studenti nastavnog usmjerenja su završili najmanje 2 godine. Na aktivnosti mogu biti od 13 do 45 tjedana, te pomažu u nastavi od 12 do 16 sati tjedna. Također je vrlo bitno da motiviraju učenike za učenje stranog jezika, podučavaju u svojoj zemlji, te podučavaju također svoj materinji jezik, pomažu učenicima koji imaju poteškoće u učenju, te također mogu pomagati školi u pripremi, odnosno provedbi Comenius projekata ako ta škola ima Comenius partnerstvo. Europsku dimenziju u školi domaćina uvode na način da mogu svoju školu, da mogu školu koju održavaju praksu, mogu poznati sa svojim nekim školama iz svoje države, te na taj način ih pomoći im da se povežu sa tim ustanovama. Također podučavaju svoj materinji jezik i svoju kulturu, te na taj način učenike obogaćuju za neke dodatne jezike i aktivnosti. Ugošćivanje Comenius asistenata je jedna aktivnost koja omogućava vama kao nastavnicima u školi da ugostite jednog takvog asistenta u vašoj ustanovi. Znači, vi bi primili asistenta iz druge europske zemlje na stručnu praksu. Ugostiti asistenta mogu vrtići i osnovne i srednje škole na period od 13 do 45 tjedana. Za ovu aktivnost škole ne dobivaju financijsku potporu, jer sama korist od ove aktivnosti proizlazi iz toga da asistent boravi u vašoj školi. Također, osim što vi ne dobivate nikakvu financijsku potporu, ni vi niste dužni asistentu isplatiti nikakvu financijsku potporu, jer svaki asistent dobije financijsku potporu od svoje nacionalne agencije.
Kao primjer dobre prakse za aktivnost ugošćivanja asistenata izabrali smo školu Zagrebačku umjetničku gimnaziju s pravom javnosti. Ta škola je ove godine ugostila asistenticu iz Bugarske. Asistentica je bila prvostupnica likovnih umjetnosti te je provela 43 tjedna u Zagrebu. Podučavala je likovnu umjetnost, engleski jezik, također je podučavala i bugarski jezik i kulturu. Pomagala je učenicima sa posebnim potrebama te sa poteškoćama u učenju stranog jezika. Sudjelovala je u svim nastavnim aktivnostima te je također pomogla u provedbi projekata partnerstva, budući da Zagrebačka umjetnička gimnazija ima niz komenius partnerstva. Ove asistenti mi bili velike koristi u provedbi samog projekta. Individualna mobilnost učenika je aktivnost vrlo slična Erasmusu, samo što je namijenjena učenicima srednjih škola. Znači, ova aktivnost ili ove aktivnosti pomoći učenicima u stjecanju kompetencija potrebnih za njihov osobni razvoj. Se želi razviti kod učenika razumijevanje raznolikosti europskih kultura i učenje i usavršavanje stranih jezika. Znači, učenici čije škole sudjeluju u komeniju s školskim partnerstvima mogu pohađati nastavu u inozemnoj školi partneru. S time da učenici moraju imati najmanje 14 godina u trenutku kada odlaze na mobilnost. Za učenike iz Republike Hrvatske ova aktivnost je dostupna od 2012. godine, te je ove godine jedna učenica otišla u školu u inozemstvo u Slovačkoj. Cilj ove aktivnosti je ponuditi učenicima, kao što sam rekla, europsko iskustvo učenja, raznolikost europske kulture i jezika, te im povećati kompetencije potrebne za osobni razvoj. A nastavnicama je također ovo jedno vrlo vrijedno međunarodno pedagoško iskustvo. Sada ćemo dalje krenuti sa komeniju s aktivnostima za suradnju ustanova. Prvo ću vam nešto reći o tome kako da pronađete partnera. Dakle, partnere možete pronaći kroz kontaktne seminare, o njima ćemo reći nešto kasnije, malo više. Također putem web portala eTwinning. Ako imate neke osobne kontakte u inozemstvu, u Europi, možete i taj način pronaći. Svaka nacionalna agencija ima listu partnera na web stranici, pa možete i tamo pogledati da li vam neki od partnera odgovaraju za vaš projekt koji želite prijaviti. Također odlaskom na studijski posjet ili na stručno savršavanje možete upoznati mnogo kolega koji vam mogu pomoći u samom projektu. Pripremni posjeti su jedan od načina na koji možete pronaći partnera. Dakle, pripremni posjeti su aktivnost koja traje od 1 do 5 dana, namijenjeni su školama i vrtićima koji žele surađivati sa drugim školama i vrtićima iz Europe. Oni se dijele na posjet ustanovi i na kontakt seminar. Posjet ustanovi je aktivnost koju organizirate vi sami, te je to zapravo sastanak s vašim partnerom. Na posjet ustanovi možete otići ako vi već imate neki kontakt i već znate okvirno s kim želite surađivati, a samo želite razraditi detalje oko vašeg budućeg projekta. Kontakt seminare organiziraju nacionalna agencija, one najčešće traju 5 dana, te je to odličan način za početak međunarodne suradnje i pronalaženje partnera, jer se na tim kontakt seminarima nalaze mnogo sudionika koji zapravo i glavni cilj mi je da pronađu partnere za njihovo buduće partnerstvo. Što se tiče financijske potpore, financiraju se putni troškovi na temelju stvarnog troška do maksimalno 500 eura, te troškovi kotizacije, odnosno životnih troškovi za posjet ustanovi. I e-twinning je također jedna od mogućnosti gdje možete pronaći potencijalne partnere. To je web portal koji je pokrenut 2005. godine i nakon što je ostvario vrlo dobre rezultate, od 2007. godine je postao dio Comeniusa. E-twinning aktivno promiče suradnju među školama te umrežavanje putem upotrebe informacijsko-komunikacijske tehnologije, a sudjelovati kao i u Comeniusu mogu svi odgajatelji, učitelji, nastavnici, ravnatelji, te nenastavno osoblje iz svih država koje sudjeluju u programu za cjeloživotno učenje. Sudjelovati mogu i učenici, no oni ne smiju imati vlastiti profil, nego im vi kao njihovi nastavnici možete dati neka prava da komuniciraju sa svojim prijateljima iz Europe. Ovako vam izgleda portal. Ovdje
vidi test Klaus Strelicu, prijavite se sad. Prijava je vrlo jednostavna i svega par minuta vam je potrebno da se prijavite na sam portal. A portal vam izgleda kao zapravo Facebook. Svrha e-twinninga je uključiti međunarodnu suradnju koja je utemeljena na uporabi informacijsko-komunikacijske tehnologije u redovnu nastavu. Mogućnosti suradnje su različiti, znači možete stvoriti novi projekt, možete se također uključiti u postojeće projekte, možete uspostaviti neke profesionalne kontakte i stvoriti nova prijateljstva, je to vrlo važno, možete na taj način pokrenuti i komenjati školska partnerstva. Također možete sudjelovati u različitim online edukacijama, kontakt seminarima, te radionicama i konferencijama diljem Europe i Hrvatske. Na ovom sad slajdu vidite neke od tih konferencija i radionica. Ovdje gore je radionica u Carnetu koja je ovu godinu održana 3 puta u Zagrebu. Lijevo je seminar u Slovačkoj. To je bio jedan slavenski seminar na kojem su sudjelovali profesori slavenskih jezika. U sredini vidite konferenciju u Berlinu. Ove godine konferencija je bila u Berlinu. To je, svake godine imamo godišnju e-twinning konferenciju. Ove godine je to bilo u Berlinu, sljedeće godine je u Lisabonu. Desno vidite konferenciju u Portugalu koja je bila za profesore matematike, a radionica u Švedskoj je bila namijenjena profesorima i nastavnicima koji rade sa djecom u bolnicama. Comenius e-twinning ima, kao što ima dosta poveznica, ima i razlika. E-twinning je puno fleksibilniji od Comeniusa. Kasnije ćete vidjeti rokove za 2013 za Comenius. U e-twinningu nema rokova. Za projekte prijavljujete kada vi hoćete. Razlika je znači u toj samoj prijavi, u trajanju projekta. Kod Comenius je točno određeno koliko projekti mogu trajati, dok kod e-twinninga projekti traju onoliko koliko vi želite da traju. Financijska potpora kod Comeniusa se zadjeljuje, dok kod e-twinninga ne, jer e-twinning zapravo sve se temelji na upotrebi informacijsko-komunikacijske tehnologije, te vam sam novac za mobilnost nije potreban. Ali naravno dobivate financijsku potporu ako ulazite na mobilnosti kao što su različite radionice i konferencije. E-twinning može biti jedna jako dobra dopuna i alternativa Comenius projektima. Znači ako želite, ako imate partnerstvo, ono može biti jako dobra dopuna, na taj način možete vrlo lako komunicirati sa svojim partnerima. A također ako vam partnerstvo nije odobreno ove godine, na taj način pomoću e-twinninga možete komunicirati te možete napisati što bolje prijavu za sljedeću godinu. Trenutno je na europskoj razini ima više od 170.000 aktivnih nastavnika i 5200 aktivnih projekata. U Hrvatskoj ova statistika od danas ima 683 škole prijavljene te 1334 člana. E-twinning trebate koristiti zato što je vrlo jednostavan, znači nema papirologije, registracija, kao što sam rekla, vrlo jednostavno traje svega par minuta, a nakon toga su vam informacije i podrška lako dostupni. Svaka nacionalna agencija, pa tako i Hrvatska, ima nacionalnu službu za podršku koju se u svakom trenutku možete javiti, te će vam pomoći bilo što da vam zatreba. Fleksibilnost dakako, znači nastavnici sami određuju tempo provođenja projekata, nema rokova ni za prijavu, ni za duljinu trajanja projekta. Nastavnici kreiraju projekte sebi po mjeri, te mogu vrlo lako naći partnere i lako provoditi te projekte. E-twinning je vrlo siguran jer nacionalna služba za podršku provjerava svakog korisnika. Dakle, kada se vi prijavite, prije nego što vam mi odobrimo vašu prijavu, mi ćemo pogledati na stranicama vaše škole da li vi zaista radite u vašoj ustanovi ili ćemo kontaktirati školu da nam oni potvrde da vi radite u toj školi. I to je vrlo važno jer na taj način mi vama damo jednu sigurnost da vi možete pozvati učenike u jedno sigurno online okruženje. A osim toga, ono što je zapravo najvažnije za vas i za vaše učenike, ovo je vrlo jedan zabavan način učenja i podučavanja tema iz nacionalnog kurikuluma. Evo, sada kada smo prošli sve aktivnosti koje mogu pomoći da nađete partnera, krenut ćemo na same aktivnosti partnerstva. Comenius školska partnerstva traju 2 godine. Te ona mogu biti multilateralna ili bilateralna, ovisno o broju ustanova koje sudjeluju u samom projektu. Ako su to 2 ustanove, onda je to bilateralno partnerstvo, ako su 3 ili više, onda je to multilateralno partnerstvo.
Školska partnerstva omogućuju učenicima i nastavnicima stjecanje i unapređivanje vještina ponajprije u područjima koje se odnose na temu projekta, ali i ostalih vještina kao što su timski rad, društvene vještine, planiranje te korištenje informacijsko-komunikacijske tehnologije. Cilj je ostvariti višegodišnju međunarodnu suradnju između škola partnera, povećati mobilnost učenika i nastavnika, povećati europsku dimenziju obrazovanja u školama i vrtićima, a sudjelovanjem u partnerstvima se učenicima i nastavnicima daje mogućnost učenja stranih jezika te se motivira se za učenje stranih jezika. Financiranje ide prema broju mobilnosti. Kao što ćete sada vidjeti, znači najmanji broj mobilnosti 4 mobilnosti, za to na primjer dobijete 8000 eura. Ako prijavite 24 mobilnosti, financijska potpora će iznositi 22.500 eura. I to su dakle paušalni iznosi. Znači koliki broj mobilnosti prijavite, toliki iznos financijskih sredstava dobijete. Sada ćemo krenuti sa bilateralnim školskim partnerstvima. One podrazumijevaju suradnju dvije škole koje su dio programa za cjeloživotno učenje, od kojih najmanje jedna škola mora biti iz Europske unije. Dakle, ako hrvatska škola prijavljuje bilateralno partnerstvo, ova druga škola mora biti iz države članice Europske unije. Učenici moraju imati minimalno 12 godina. A ovi projekti promiču jezičnu raznolikost u Europi, te su namijenjeni učenju stranog jezika putem suradnje na zajedničkoj temi. Osnovni element ovih partnerstva je recipročna razmjena učenika, koja mora trajati najmanje 10 dana u svakoj partnerskoj državi. Razmjena omogućava učenicima zajednički rad na projektu i na taj način oni upotrebljavaju strane jezike koje koriste u komunikaciji. Financira se znači prema broju mobilnosti, s time da ovdje može biti 12 ili 24 mobilnosti. Ako prijavite 12 mobilnosti, onda mora na mobilnost ići 10 učenika i 2 profesora. Ako prijavite 24 mobilnosti, onda ide 20 grupa od 20 učenika i 4 profesora. Te je vrlo važno učenje stranog jezika partnera, dakle minimalno 20 sati učenici moraju učiti jezik partnera. Primjer bilateralnog školskog partnerstva je ovaj projekt. Prijavitelj je bio osnovna škola Humna Sutle, a njegov partner je škola iz Poljske. Znači, za naziv projekta su sličnosti razlike tradicionalnih kuhinja Hrvatskog Zagorja i regije iz Poljske. Aktivnosti na kojima su tijekom mobilnosti, učenice su se upoznavali s kulturom i običajima Hrvatske, to je s Poljske, te s pripremom tradicionalnih jela, te su učili jezik svog partnera. Kao rezultat projekta tiskaće se dvojezična kuharica na poljskom, hrvatskom i engleskom s receptima koje su učenici skupili tijekom projekta. Također će se održati promocija te kuharice u Poljskoj i Hrvatskoj, a tijekom promocije te dvije škole će se povezati video vezom. Ovaj projekt traje od 2011. godine, a završetak je u 2013. godini. Financijska sredstva koja su odobrena je 14.000 eura, dakle prijavili su 12 mobilnosti. Evo ovdje vidite jednu sliku sa susreta učenika. Što se tiče multilateralnih školskih partnerstva, multilateralna školska partnerstva, u njima trebaju sudjelovati najmanje 3 škole ili vrtića iz države članice programa za cjeloživotno učenje, s time da barem jedna škola ili vrtić mora biti iz države članice Europske unije. Projekti partnerstva se oblikuju oko zajedničke teme koja mora biti uvrštena u nastavni plan te u redovne školske aktivnosti na stranom jeziku. Teme mogu biti usmjerene na učenike i baviti se područjima kao što su umjetnost, ekologija. Mogu biti također usmjerene na pitanja predškolskih metoda i pitanja ravnateljstva, pa onda može biti razvitak ili testiranje novih metoda i pedagoških pristupa. A osim toga mogu biti usmjerene i na učenje stranih jezika i promicati jezičnu raznolikost. Na taj način se može razvijeti dvojezične nastavne metode gdje učenici mogu učiti strani jezik koji nije u kurikulumu. Ove projekti se provode na način kako se ti zapravo projekti provode. Znači, na mobilnosti se sastoje od, mogu biti projektni sastanci, razmjena učenika, odnosno nastavnika, mogu uključivati i studijski posjet ravnatelja ili to može biti čak i nastavnička praksa u partnerstvu kao i školi.
Projektne aktivnosti naravno treba biti integrirane u školski program učenika na stranom jeziku. Što se tiče financija, agencija financira ova partnerstva prema broju mobilnosti, znači prijavljuju se 48, 12, 24 mobilnosti. Kod ovih partnerstva nije krucijalno da odlaze učenici na samo partnerstvo. Znači može partnerstvo biti da samo profesori sudjeluju u mobilnostima, dok kod bilateralnih mora postojati mobilnost učenika. Što se tiče primjera multilateralnog partnerstva, to je partnerstvo iz 2010. godine koje je ove godine završilo. Prijavila ga je gimnazija Matija Antuna Reljkovića iz Vinkovaca, a osim njih u ovom projektu sudjelovali su pet škola iz pet različitih europskih zemalja, Bugarska, Francuska, Italija, Litva i Njemačka. Naziv projekta je To Play or Not Play with Water. Projekt je ove godine završio, financijska potpora koja mu je dodijeljena je 22.500 eura za 24 mobilnosti. A tijekom ovog projekta sudionici su proučavali različite aspekte prirodnog elementa vode na različitim razinama, te su pokušali podići svještenost učenika o vodi kroz interdisciplinarne studije, različite predmete. Znači oni su ovaj projekt provodili i na satovima likovnog i na satovima kemije, fizike, matematike, prirode i društva, zemljopisa. Kroz sve te predmete su oni ovaj projekt provodili. Te naravno kroz različite izvannastavne aktivnosti. Osim toga imali su i akcije zajedničkog čišćenja prirode u svakoj od ovih država. Rezultat projekta je izrada brošure, zatim izradit će se i likovna djela i izložba na temu vode. A i na kraju projekta je napravljena predstava na temu vode. Sada ćete vidjeti slike. Ovo tu su slike sa sastanaka na kojem su se susreli profesori u svakoj državi, a na zadnjem sastanku susreli su se i učenici, te su zajedničkim snagama izvali predstavu na temu vode. Evo vidite i slike s predstave. Ovo je tu. Sada što se tiče regio partnerstva. Regio partnerstva promiču suradnju odgojno-obrazovnih institucija te lokalnih i regionalnih vlasti koji se bave obrazovanjem. Potiče se regije na razmjenu primjera dobre prakse, razvijanje metoda održive suradnje i jačanje europske dimenzije u obrazovanju. Glavni cilj nije uključiti učenike u aktivnosti, već razvoj škola i uspostava održive suradnje među regijama. Ovi projekti, kao i svi projekti partnerstva, traju 2 godine. A da bi se sam projekt prijavio, mora se osnovati konzorcij koji se sastoji od lokalne ili regionalne vlasti s ulogom u obrazovanju. Dakle, prijavljuju ovo partnerstvo gradovi, općine ili županije, a ne škole. Znači, gradovi, općine i županije su prijavitelji na ovu aktivnost. Osim toga, mora se prijaviti najmanje jedna škola, odnosno vrtić, te najmanje jedan lokalni partner, a to mogu biti različite udruge ili knjižnice. Teme, one se znači mogu baviti organizacijom školskog obrazovanja, može biti također tema suradnje između škola i lokalnog partnera ili problemi u školi kao što su nasilje, rasizam ili možda čak ksenofobija. Financijska potpora koja se dodijeli u sklopu ove aktivnosti je znači također kao i kod ostalih partnerstva na temelju broja mobilnosti. 48, 12, 24, te mi da je ovdje važno koliko ste udaljeni od svog partnera, prema tome također dobijete financijsku potporu, a osim toga možete dobiti i može vam agencija financirati i nekakve troškove osoblja, troškove podugovaranja, troškove opreme i troškove ostale projektne troškove. Financijska potpora pokriva najviše 75 dodatnih troškova, znači do maksimalnog iznosa 25.000 eura. Ove dodatne troškove pokriva. Kao primjer dobre prakse za regio partnerstva smo izabrali Karlovačku županiju, koja je zajedno sa gradom Karlovcem, udrugom Carpe Diem, dječjim vrtićem Karlovcem, te 4 osnovne škole sudjeluje još uvijek u regio partnerstvu sa općinom iz Litve. Naziv projekta je Ljubičica u školama. Naziv projekta je u početku trebao biti Violence is School, ali htjelo sam da naziv bude da ima jedan simbol pozitivnog u sebi, pa onda ipak izabrana riječ violence koja je vrlo slična riječi violence.
Ovaj projekt uključuje dvije međunarodne konferencije, dvije radionice, znači svaka u općini u Karlovačkoj županici, u općini u Litvi. Napravit će se i film o međunarodnom projektu, te priručnik o prevenciji nasilja u školama sa preporukama i savjetima kako za učitelje, tako i za roditelje i djecu. Osim toga izrađen je i letak, te web stranica. Financijska potpora je bila oko 35.000 eura. Znači, zapravo krajnji cilj je naglasiti važnost komunikacije među mladima i odraslima, prepoznavanje nasilja te educiranje o prevenciji nasilja u školama i društvu. Ciljane skupine su učitelji, učenici, pedagozi, roditelji te šira zajednica. Ovdje su slike sa njihovih konferencija. Ovo prva je međunarodna konferencija koja se odvila putem Skype-a. Ovo tu je bila konferencija u Hrvatskoj i ovo je bila u Litvi. Evo sada ću vam nekoliko riječi oko meni o statistikama. Dakle, kao što vidite, počelo je zapravo sve 2009. godine, kada je bilo vrlo malo projekata odobreno, samo 54 projekta, te je financijska potpora za te projekte iznosila negdje oko 85.000 eura. Svake godine taj broj se povećava. 2011. godine vidite dosta veliki skok u odnosu na prve dvije godine ranije, jer smo tada punopravno počeli provoditi program za cjeloživotno učenje. Ove godine taj iznos je još i veći, oko 1.500.000 smo odobrili. Od toga, kao što vidite, imamo tri regio partnerstva, dva bilateralna, dva regija, 47 multilateralnih, 82 stručna usavršavanja na tri roka, te je u Hrvatsku došlo, to je doći 14 asistenata, a hrvatske škole ugostile su 13 asistenata iz Europske unije. Kako zapravo da se vi prijavite na ove sve projekte koje sam vam sada predstavila? Dakle, prvo morate sa stranica agencije skinuti prijavne obrasce. Obrasci za sada su dostupni samo iz 2012. godine. Očekujemo da će kroz sljedeća dva tjedna ćemo vam na web stranicu moći staviti i obrasce za 2013. godinu. Pošto te obrasce dobijemo od Europske komisije, čim oni njih nama proslijede, mi ćemo ih staviti na web stranicu. No ako želite, možete pogledati na ovom linku prijemne obrasce za 2012. jer će ti prijemni obrasci zapravo biti vrlo slični ovome iz 2013. Ali pripazite, u trenutku kada ćete se prijavljivati na same aktivnosti, obrasci moraju biti za godinu za koju se prijavljate. Znači, tada pripazite da skinete obrasce za 2013. godinu. Original prijavnog obrasca šaljete putem maila, a osim putem na adresu komeniju set mobilnost, a osim putem maila morate ju poslati poštom, te je to zapravo vrlo važno. Morate poslati jednu original prijemnog obrasca koji je originalno potpisan, jednu presliku i to šaljete na adresu agencije Gajeva 22 10.000 Zagreb. Rokovi za 2013. godinu su vam na ovom slajdu. Dakle, za stručno savršavanje će biti tri roka, 16.1., 30.4. te 17.9. Za Comenius asistente, odnosno ugušćivanje Comenius asistenata, rok je 31.1.2013. a za sva partnerstva su rokovi 21.2. Za individualnu mobilnost učenika rok je 3.12.2012. dakle za par dana, pa ako neko od vas ako neka škola vaša ima školsko partnerstvo, a vi radite u srednjoj školi, eto, možete vaše učenike prijaviti za ovu aktivnost individualne mobilnosti učenika. I pripremni posjeti, imamo jedan rok sljedeće godine, 11.1., pa ako želite možda otići, ako vi znate s nekim partnerima s kojima bi surađivali ili želite još malo razraditi vaše partnerstvo, možete se evo prijaviti na rok 11.1. i aktivnost vam najranije može početi 5.12. Korisni linkovi, znači na stranicama Agencije za mobilnost možete pronaći sve priručnike. Priručnici su za sada od 2012. godine, no eto, nadamo se da ćemo uskoro u roku 2 tjedna objaviti priručnike za 2013. no oni će biti vrlo slični kao i od 2012. Kao što sam rekla, online baza stručnih usavršavanja od Europske komisije, tu možete pronaći sva stručna usavršavanja, te također na stranici od Europske komisije možete pronaći neke dodatne stvari koje vas zanimaju. Osim toga, naravno, ako vam bilo kojem trenutku zapnete sa nečim, nazovite nas, pošaljite na mail, odgovorit ćemo vam, javit ćemo vam se na telefonu.
Eto, ovim tu je završila prezentacija. Hvala vam svima na pozornosti. Kao što sam rekla, možete nas kontaktirati na adresu Comenius@ mobilnost. Ako imate pitanja za nacionalnu službu za podršku i twinning, možete ih kontaktirati na itwinning@ mobilnost, a stranicama naše agencije možete tu sve ostale što vas zanima pogledati. Eto, to je bilo sve. Hvala. Jelena, hvala vam na zanimljivoj prezentaciji. Ukoliko imate kakvih pitanja vezanih uz Comenius, možete ih sada postaviti i to tako da upišete pitanje u Questions and Answers izbornik ili usmeno, prije čega morate uključiti svoj mikrofon. Gospođa Jelena će rado odgovoriti na sva vaša pitanja. Evo, za početak nas Karolina pita. Program Comenius, koji se prijavljuje izravno u Briselu, zahtijeva sufinanciranje od prijavitelja. Ukoliko se mi prijavimo, znači li to da sufinanciranje može predstavljati naš rad, kao kod IPA komponente 4? Jelena? Evo ovako, za sve centralizirane aktivnosti, znači koje se prijavljujete preko izvršne agencije u Briselu, njih morate postaviti im sva ta pitanja. Znači mi samo promoviramo centralizirane programe, ali ne dajemo podršku za te programe. Tako da bi bilo najbolje da njima postavite to pitanje, znači da pošaljete u izvršnu agenciju u Brisel. Ali ja vam mogu reći, na primjer, za regio partnerstva, koja također podrazumijevaju sufinanciranje. Znači kod regio partnerstva jedan dio financiramo mi, a jedan dio morate vi financirati, to jest vaša lokalna i regionalna vlast. I u tom dijelu koje vi sami financirate, može u jednom dijelu vaš rad predstavljati to zapravo sufinanciranje, taj dio koji vi morate sufinancirati. Ali za centralizirane aktivnosti ćete, nažalost, morati pitati njih. Antonija pita, možemo li u isto vrijeme biti partner u jednom i nositi drugog Comenius projekta? Znači, što se tiče školskih partnerstva, svake godine možete prijaviti najviše dva partnerstva, to jest najviše dva partnerstva mogu biti odobrena i naravno jedan možete biti partner, a drugo možete biti koordinator. Ali onda sljedeće godine opet možete prijaviti koliko god želite partnerstva. Ali da, znači možete biti u jednom partneru, u jednom koordinatoru. Imamo li još pitanja? Slobodno iskoristite ovu priliku. Evo, pričekat ćemo malo da vidimo hoće li biti još pitanja. Čini mi se da nema, čini mi se da je to to. Aha, evo, gospođa Antonija pita, za ugošćivanje asistenata, trebamo li kao domaćini organizirati smještaj i hranu asistentu, a on plaća sam iz potpore? Kod ove aktivnosti, znači on sam sebi financira, kao što ste rekli, hranu i smještaj. Bilo bi dobro da mu u početku pomognete sa pronalaskom smještaja, ali najčešće se asistenti sami pronađu smještaj. Ali u početku dok dođe, ako se ne snađe, odmah prvi tjedan možete mu pomoći, a kasnije on to sam pronađe. Evo, hvala. Evo, dok čekamo još koje pitanje, ja ću samo podsjetiti da će snimka ovog webinara, kao i snimke svih ostalih webinara, biti dostupne za pregled na našim web stranicama, na portalu Učitelji.hr, kao i na web stranicama Agencije za mobilnost. Ukoliko se želite ponovno pogledati webinare, pogledati neke dijelove koje vam nisu bili jasni, to ćete moći učiniti. Eto, čini mi se da je to od pitanja. Danas je vjerojatno bilo dosta jasna prezentacija, pa sudionici nemaju više nejasnoća. Ako je to, možemo privesti kraju ovaj webinar. Naravno, sva pitanja koje niste sad postavili možete postaviti direktno Agenciji za mobilnost putem mail adrese comenius@mobilnost.hr. Hvala vam svima na sudjelovanju. Pridružite nam se i sutra u 14 sati kada ćemo predstaviti podprogram Gruncik. Jelena, hvala vam još jednom na prezentaciji. Hvala vama. Svima ostalima želim ugodan ostatak dana. Lijepi pozdrav svima.